Ovim putem se zahvalio biračima općine Kreševo koji su dali glas meni za načelnika općine i sa dobivanjem tog povjerenja imam jednu veliku obavezu. Moj cilj je da na općini Kreševo stvari promijenim normalno na bolje, gdje bi osnovne stvari za život omogućio ljudima da dobiju posao, da žive normalno, bez ti nekih političkih stresova, ne znam, političkih podjela i podobni i nepodobni. Više bi se usmirio, znači, ka njihovoj egzistenciji, da ne idu sa te destinacije, da tu nađu život za normalan život za sebe i obitelj. Tako da ne znam šta mogu još, samo znam da ono što sam dao u predizbornoj kampanji, da ću dosljedno se držati toga i da ću maksimalno učiniti da što više ljudi zaposlim, tako da mislim da je to osnovno za normalan život, da bi ljudi imali od čega živjeti, normalno oni i njihova obitelj.